Hladnija godišnja doba donosi sa sobom pregršt prilika za uživanje i šetnju po prirodi. Boravljenje u prirodi ne samo da može biti veoma zabavno, nego ima i vrlo pozitivan učinak na naše cjelokupno zdravlje. Međutim, hladnija godišnja doba su i vrijeme kad je naš organizam podložniji prehladama i upalama. Pomognite svojem imunitetu i ojačajte ga uz naše prirodne proizvode. U pripravljanju koristimo isključivo sastojke iz vlastitog uzgoja, kako bismo vam pružili najveću kvalitetu i najbolja ljekovita svojstva. Okusi Istre. Okusi prirodu.